Kad kažemo voda, to je resurs prvenstveno koji nekako nam je svima možda najopipljiviji. Bez vode nema života, to je tako. Bez vode nema ni močvara, a opet bez močvara nema ni čiste ni održive vode. Ono što močvarna područja zapravo znači, oni nisu samo bijeli prostori gdje žive biljne i životinjske vrste, to su zaista prostori koji imaju puno širi utjecaj na lokalnu zajednicu. Danas vrlo jasne pokazatelje imamo koliko močvarna staništa nam znači u smislu klimatskih promjena i ublažavanja svih klimatskih promjena, jer upravo močvare su te koje filtriraju vodu, močvare su te koje apsorbiraju velike količine vode i u tom kontekstu njihova zaštita zapravo se preklapa sa onom zaštitom voda o kojoj govorimo. Hutovo blato je u principu kroz europske fondove apliciralo na 2 europska projekta vezano za vode. Kroz projekt Smart Water upravo nam je cilj zajedno sa partnerima iz Crne Gore i partnerima iz Republike Hrvatske napraviti jedan novi metodološki koncept praćenja kvalitete vode. Nama je fokus Veransko jezero, tako da se radujemo u nekako narednoj godini dana imati jedan uspostavljen sustav monitoringa, a samim tim i nove rezultate za bolje i kvalitetnije upravljanje našim vodama. Poruka je za važnost vode i vodenih staništa, naročito u današnjem svijetu klimatskih promjena, recimo gdje će voda biti sve važnija. Za bioraznolikost znamo kolika je važnost, a sama močvare su i skladišta ugljika i gdje pri današnjem povećanju koncentracije CO2 u zraku su njihova važnost još veća.